knjižnica uključila se u ovaj program stručnog osposobljavanja mladih ljudi koji su završili svoje školovanje i koje treba pripremiti za tržište rada. S obzirom na djelatnost koju knjižnica obavlja, a to je uglavnom knjižničarstvo, dobili smo dozvolu da primimo magistre knjižničarstva i knjižničare. To znači one koji su završili višu stručnu spremu i visoku stručnu spremu. Prema potrebama i analize unutar knjižnice poslovnih procesa dogovorili smo se da ćemo uzeti 3 mlada djelatnika sa višom stručnom spremom i 14 sa visokom. Znači sve skupa 17. Razlog zašto smo se odlučili je dvostruk. Prvo je da mladim ljudima omogućimo da se spremnu za tržište rada, a to znači oni će kod nas odraditi godinu dana, što je u knjižničarskoj struci preduvjet za polaganje stručnog ispita, a nakon toga su spremni za tržište rada, jer uglavnom većina natječaja za određeno je uvjet položen stručni ispit koji ne možete bez odrađenog godinu dana. Drugo, to je nama prilika ulaganje u ljude, u mlade ljude, u budući kadar, jer vjerujemo da ćemo u trenutku kad budemo tražili radna mjesta za stalno, od tih mladih ljudi dobiti neke natrag. I to je bio naš cilj.